Jedan od zakona o kojem se u Hrvatskoj sigurno najdulje i najžešće raspravlja, ona je o medicinski potpomognutoj oplodnji. Posljednja javna rasprava počela je još u siječnju, a završila prekjučer kada je vlada Sabor uputila konačni prijedlog zakona. Sabor ga jučer uvrstio u dnevni red, a već danas protivnici su opet na nogama i poručuju. Ako zakon prođe, idemo na referendum. Posebno raspoloženu šetao je ministar zdravlja na posljednju sjednicu vlade. Kako neće kad je kolegama donio pokazati ma što dobar. Jedan od najboljih medicinskih zakona. Kojemu je u čas za isti stol odmah sjelo šaroliko društvo. U saborsku oporbu zagrebački pomoćni biskup, do biskupa ginekolog, pa branitelj. A sve ih je okupila jedna građanska inicijativa. Jednako misle o konačnom prijedlogu zakona o umjetnoj oplodnji. Diskriminatoran, loš, u pojedinim odredbama nakaradan. Kažu da će od sada urađavani moći biti žena koja rađa, njen muž i otac djeteta. Stav ove vlade Zorana Milanovića i Ratka Čačića vidjeli smo po pitanju života kakav je. Premijer vjerojatno i za ovaj zakon će reći da je etički neutralan. Čovjek se ovdje igra Boga. Kako i zašto, objasnio je Bogu najbliži sudionik rasprave. Umjesto zdravog i prirodnog i moralnog pristupa, propagira se i zakonski uređuju koje kakvi su rogati. Ali neće dugo. Neće dugo, ja vjerujem da ćemo taj zakon, ako bi trebalo, srušiti na hrvatskom referendumu. Odgovornost za to je isključivo na ovoj vladi, na gospodinu Milanoviću i na gospodinu Rajku Ostojiću. Kojima nije ni na kraj pameti polemizirati s onima koji ih danas prozivaju. Sve što su imali poručuju iz vlade, rečeno je na sjednici. I o zakonu i o onima koji ga napadaju. Količina i intenzitet javne rasprave obrnuto razmjerni razini poznavanja odredbi zakona. Svi mi imamo svoju misiju i viziju. Ministarstvo zdravlja, misija je vrlo jednostavno. Omogućiti svima kojima treba pomoć, pomoć. Nikakva dodatna pomoć ne treba ministru zdravlja, barem kad je riječ o novom zakonu o umjetnoj oplodnji. Broj ruku vladajuće koalicije sasvim dovoljan za izglasavanje već u petak.